U proteklom tjednu odrađen je uspješno još jedan FIS Zagreb Trofi, međunarodno natjecanje koje okuplja najbolje mlade skijašice i skijaše iz cijelog svijeta. Kadeti do 14 i 16 godina natjecali su se u slalomu i veleslalomu. A svake godine nam dođu i Argentinci, Portugalci su ove godine prvi puta, Španjolci su nam došli, normalno svi naši susjedi su ovdje, od Gruzije, Rusije, i imamo i nekakvih, kako bi rekli, onak malo egzotičnih zemalja, ali nama je jako drago da i oni isto dođu da sudjeluju na našem natjecanju. Taj ovog godine im prvi put Finjce, recimo ima dve Finkinje koje se fenomenalno skijaju. Jučer je jedna pobjedila, jedna je bila treća. Naši su uvjerljivi i mislim da su najbolji. I vjerujem da će osvojiti prelazni pokal, što je isto velika stvar za nas naciju koja sad odlaskom, recimo, pomalo Ivica jenjava, pomalo, ja vjerujem da će se vratiti, ali nikad ne znaš. A ovi mlade nade zapravo stasaju na ovakvim trkama i onda je sreća da mogu doći na svoje brdo, na svoje Sljeme, gdje su tu sigurni, oni su tu drugi ljudi. Iako je jedina takva u Hrvatskoj ova sljemenska staza, veliki je mamac ovim mladim skijašima, jer ostala je pripremljena još od pravog velikog svjetskog kupa, pa je rijetkost da ovi mladi skijaši i skijašice koji tek ulaze u svijet vrhunskog skijanja imaju priliku skijati na takvoj stazi. Dobro se radi u skijanju, i zagrebačkom i hrvatskom, zbilja se dobro radi. E sad, kako će biti to, gledajte, sve manje novaca, vi znate da su skresani budžeti gradski, 20% je manje novaca, mi smo nekad za ovu trku dobili 200.000 kuna, sad dobijamo 100. A kad dođe vam ovako djeca iz cijelog svijeta i njihovi treneri, vi ste obavezni ima plati sve. To je to po nekom propisu FIS-a. Ne? Teško je pratiti zemlje kao što su Austrija, Njemačka, Francuska, Italija, koji imaju ogromne budžete i koji za skijanje jako puno ulažu u skijanje. Međutim, mi smo tu. Mi smo uvijek tu. Imat ćemo i dalje dobre skijaše. Evo, Filip Zukčić koji je isto potekao sa Sljemena odavde, dečko koji stvarno super skija i ima još par nadarenih od kojih se isto očekuje da će hrvatsko skijanje i dalje voditi u smjeru kojem treba. A to i pokazujemo jer upravo su od 25 zemalja koje sudjeluju na Sljemenu i oko 180 skijašica i skijaša baš naši bili najbolji. Sa svega dva centra, ovim sljemenskim i platkom iznad Rijeke, već dugo godina radimo prava mala čuda u ovom sportu. Da svi treneri svijeta kažu da zapravo mi imamo sreću i da mi možemo samo odgajati tehničare, znači ljude koje voze tehničke discipline. Pa imamo, evo, svaki tjedan imamo 2-3 natjecanja, neka manja. Prvenstvo Hrvatske, nacionalno prvenstvo bi se trebalo održati na Sljemenu, naravno ukoliko to uvjeti dopuste, ja se nadam da hoće. Zadnja natjecanja bi trebalo biti Zagreb Celje 29.3. koje evo ove godine slavimo 80. jubilej, što je stvarno najstarije natjecanje takvog tipa u svijetu. I pripremamo isto nešto posebno, nadamo se, tu će naravno nastupiti Ivica, Janica, svi najbolji koji su iz Zagreba, tako isto iz Celja. Eto, to bi s time bi završili ovu sezonu, a onda ćemo već krenuti u pripremu sljedeće.